Pa ja sam to vidio jučer na internetu da je to rekao predsjednik Srbije Vučić. Meni nije bilo poznato s čijim helikopterom dolazi i kako dolazi. Ja zaista apeliram na sve vas, a imate puno pravo interes kao mediji i oni koji žele obavijestiti hrvatsku javnost o čemu se radi, da sve te detalje, onaj koji je zvao gospodina Dodika u Hrvatsku, lijepo je objasnio. Imali? Što se tiče te teme, dakle, budući da nismo razgovarali o toj temi u zadnje vrijeme, ono što je sigurno je da je Hrvatska elektroprivreda u cijelom ovom prostoru velikog olujnog nevremena odigrala izrazito važnu ulogu, da se ogroman broj kućanstava, time i priključci za naše građane u nizu županija koje su zbog kvarova i padova dalekovoda i opće elektroenergetske mreže bile van sustava, da se njima što prije osigura struja i uprava HEP-a radi na tome, više od 500 ljudi je angažirano, to je u ovom trenutku glavni prioritet. Imaju li da? Oni su na funkciji, ja mislim da kada mi funkcioniramo, a funkcioniramo već jako dugo, mislim da je vlada, kada je riječ o ovoj temi viškova plina i tih pozitivnih postupanja koje su dogodili, pokazana punu transparentnost, održan je sastanak odbora za gospodarstvo, svi nadležni su tamo bili, raspravljali su o tome, rekli su iz svog kuta što se kako dogodilo, odgovarali na sva pitanja i u vezi te teme nema nikakvih novosti. Kažete...